Evo, poštovane kolegice i kolege, nakon sjednice predsjedništva izjavu će dati predsjednik stranke premijer Adreja Plenković. Nakon toga odgovoriti na vaša pitanja. Gospodine predsjedniče, izvolite. Hvala lijepa, evo redovita sjednica predsjedništva našeg kluba. Razgovarali smo o svim aktualnim temama, osvrnuli se na zbivanja koja su iza nas prošlog tjedna, najavili aktivnosti ovog tjedna, prije svega ovaj osvrt na zbivanja na Općoj skupštini Ujedinjenih naroda, posjet ministra Grlića Radmana i mene s Sjedinjenim Američkim Državama, od susreta sa hrvatskom zajednicom u New Yorku, posjeta hrvatskoj bratskoj zajednici u Pittsburghu, do govora u Općoj skupštini UN-a, govora na sveučilištu Harvard, te niza bilateralnih kontakata koje smo ostvarili na skupu svjetskih lidera prošloga tjedna, sve skupa rezimirali ta zbivanja i ocijenili ih vrlo kvalitetnim i korisnim za međunarodno pozicioniranje Hrvatske. Od aktualnih tema izvijestili smo kolege održane sjednici vlade. Danas telefonskoj ponovno je za 10 lipa smanjena cijena i dizela i benzina. Ostao je dalje zamrznut plavi dizel. Svaki put, kao što smo rekli, agilno, adaptabilno djelujemo u korist hrvatskih građana, hrvatskih gospodarstvenika. Što se tiče ovoga tjedna, najavili smo naravno aktualni sat koji je u srijedu odgođen za 2 tjedna. Sutra je sjednica parlamentarne većine, u četvrtak sjednica vlade, u petak sastanak Euromeda 9 u Alicanteu, niz drugih zbivanja, predizborna atmosfera u Bosni i Hercegovini, potpora HDZ-u Bosni i Hercegovini, Hrvatskom narodnom saboru i njihovim kandidatima na izborima koji će se održati 2. Razmotrili smo i ovo pitanje ravnatelja Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije. Ja sam danas prvi put i vidio izvješće koje nam je dostavio Ured vijeća za nacionalnu sigurnost. Proučio sam ga, pročitao, potom sam zvao na sastanak ravnatelja, gospodina Kindera. Razgovarali smo i suglasili smo se da je uistinu, s obzirom na više nego jasno uočene nezakonitosti i nepravilnosti niza djelatnika u okviru Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije, da ćemo ga razriješiti te dužnosti prema informacijama koje ja imam i prema ovome što je on sam kazao. Ne vidim tu neku njegovu korist ili neku izravnu odgovornost. Međutim, došlo je do nepravilnosti za koje su odgovorni i pojedini službenici VSOA-e i neki njima u hijerarhiji nadređeni. Međutim, s obzirom da nije realno da Vojno-sigurnosno-obavještajna agencija bude bez čelnika, on dakle nema zamjenika, postoji samo ravnatelj, dogovorit ćemo se da njegovo razrješenje stupi na snagu onaj dan kad se dogovorimo o osobi koja će ga zamijeniti. To mora biti osoba oko koje postoji suglasje predsjednika vlade i predsjednika republike, a na prijedlog ministra obrane. Evo, to je otprilike sve. Kako